U općini Rakovica u selu Lipovac živi oko 35 stanovnika i u njemu se nalazi desetak kuća. Kao i svako malo selo, suočava se s problemima bijele kuge i zapostavljenosti od strane vlasti. Gotovo pola kućanstava bavi se iznajmljivanjem i imaju OPG-ove, te na taj način pridonose općini, no usprkos tome nisu im omogućeni osnovni životni uvjeti. Nemaju priključke na vodovod, odvoz komunalnog otpada i rasvjetu, no iz dana u dan imaju sve više posjetitelja, osobito stranih turista koji traže odmor u kontinentalnom dijelu zemlje. Općina Rakovica prosperira od iznajmljivača i poljoprivrednika sela Lipovca, koji za uzvrat traže ono što ostatak građana uzima zdravo za gotovo. Ja moram napomenuti da imamo tu dosta veliki problem, jer cijelo selo je na neki način izolirano od svih tih pogodnosti koje bi trebali imati, znači od osnovnih uvjeta za život. Nemamo riješenu vodovod, znači mi moramo sami sebi dovlačiti vodu s traktorima, s cisternama, puniti te bazene, nemamo riješenu rasvjetu, nemamo riješen odvoz komunalnog otpada, nemamo internet, nemamo fiksnu telefoniju i to stvara jedan veliki problem u našem razvitku. Dapače, mi bi svi htjeli još se i dalje razvijati i dalje ići u tom pravcu, što je naš cilj. Međutim, te nas stvari jako sputavaju i trenutno smo zaustavljeni na taj način. Prošle godine u Lipovac došla turska razvojna agencija TIKA, koja provodi brojne projekte u ruralnim krajevima. U Lipovcu su bili zainteresirani za izgradnju vodovoda, no nisu naišli na razumijevanje općine za svoj poduhvat, kaže Čović, koji se u više navrata obraća općini, ali i Vijeću za nacionalne manjine te pučkoj pravobraniteljici. Ne vidim još uvijek neki pomak u tome svemu. Ja non stop uzastopno tražim da se tu nešto riješi, da se pokuša neka normalizacija sela napraviti. Međutim, za sad su odgovori da nema sredstava, da imaju druge stvari koje moraju riješiti i tako i dalje, ali to već sad predugo traje. To je znači već 20 i kusur godina od rata kako mi živimo u takvoj situaciji, a mi smo ti koji želimo tu nešto raditi i želimo opstati. Znači, prema tome bilo bi fer i korektno da nam se takve neke stvari pokušaju riješiti da možemo dalje normalno funkcionirati u svom poslu. Gosti ne osjete probleme te se orijentira isključivo na ljepotu prirode koja ih okružuje. Semir vjeruje da usprkos problemima seoski turizam u njihovom selu ima svjetlu budućnost. Seoski turizam definitivno ima budućnost na ovim prostorima i moje osobno mišljenje je da je to jedini način na koji mi mali ljudi možemo opstati na selima. Znači, ovom prilikom bi savjetovao svima koji imaju ikakvu želju ili volju za poslom, neka se prime tog seoskog turizma, neka rade, imat će stvarno dobru zaradu i dobru budućnost, jer naš slučaj je pokazao da je to izuzetno dobro i jako smo zadovoljni. Svjež zrak, prirodna hrana i mir, ono su što vide i osjete posjetitelji u srcu prirode. Mještani Lipovca, iako često obeshrabreni, vjeruju kako će i oni jednog dana biti neopterećeni stvarima koje ne vide njihovi gosti.